Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Velike promjene nas očekuju u novoj sezoni. Prema navodima, Seher započinje novi život sama sa Jusufom, daleko od prošlosti Jamana. Sa druge strane, Jaman je totalno drugačija osoba. Posvećen je mnogo svojoj porodici. Postao je jako fin čovjek. Seher vjeruje da je donijela odličnu odluku napustivši Jamana. Ali većina ljubitelja ove serije se ljuti na Seher zbog toga. Publika je očekivala da će Seher i Jaman biti sretni cijelu sezonu, ali nažalost nije bilo tako. Seher je većinu vremena provela u suzama. Iako smo željeli vidjeti Jamana i Seher sretne. Zbog toga je većina gledaoca reagirala ljutito na ovu popularnu seriju. Zbog toga je serija pretrpjela neke radikalne promjene. U novoj sezoni bit će nekih promjena. Bez obzira na to, istina će se otkriti da su Ali i Jaman braća. Kad Jaman i Ali saznaju za ovu tajnu, neće vjerovati. Kasnije Ali će željeti čuti istinu od tetke Sultan. Jaman će također pretražiti sve događaje preko Nedima. Što više oboje budu tražili istinu, život će im biti svjetliji. Ali posebno Jaman neće biti zadovoljan ovim događajem. Zbog Jamanove majke u njegovoj prošlosti, on će misliti da ih je Ali napustio zbog svog oca. Zbog toga je Ali ljut na Jamana. Jaman će čak i kriviti Alija za očevu smrt. Jedno vrijeme Jaman nikada neće prihvatiti Alija, ali kasnije. Ali će spasiti Jamanu život. Kad Zija prihvati Alija za svoga brata, sve će se odjednom preokrenuti. Tada će Jaman dati Aliju priliku. Na kraju Ali i Jaman će se ponovo ujediniti. Ja, dragi moji, nestrpljivo očekujem ove nove epizode. Veliki pozdrav!